Ima li nešto novo u slučaju Ivana Turudića od jučer? Pa, zapravo nema. Uh-huh. Nema ništa novoga, osim možda ovoga što sam kazao da će policija vjerojatno korigirati svoj dio vezan za pitanje zaštite. Mislim da je policija u okviru svojih nadležnosti krenula sa mjerama zaštite. Dakle, gospodin Turudić kao izabrani glavni državni odvjetnik u trenutku preuzimanja dužnosti ima pravo. U ovom aktualnoj situaciji je sad policija procijenila da, s obzirom da ima dosta nepoznanica vezano za taj slučaj propucavanja, da će osigurati njegovu zaštitu.